jako lijep uvod da ovo je bio za sljedeću temu, a to je nematerijalna kulturna baština o kojoj ćemo govoriti, što je kolegica Karmela malo prije spomenula. I ova knjiga koju ja držim u ruci, Blaga Hrvatske, upravo govori o tome, o nematerijalnoj i materijalnoj kulturnoj baštini. S nama u studiju je i dvoje autora ove knjige, to su Zorica Vitez i Joško Čaleta. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, gospodin Čaleta, knjiga je stvarno, kao što rekoh, lijepa, mnogo ilustracija, mnogo autora. Pa evo, recite nam nešto vi o toj knjizi kao jedan od autora. Pa to je jedna prva ovako stručna sinteza koja prikazuje i materijalnu i nematerijalnu zaštićenu baštinu i dakle i prirodnu zaštićenu baštinu koju je dakle UNESCO uvrstio na svojim listama i po kojoj smo i u svijetu, a i kod nas sve više i više prepoznati i poznati. Mi kao autori smo baš radili na dijelovima koji se tiču nematerijalne kulturne baštine. Ja osobno sam pisao dijelove o ojkanju i o hlapskom pjevanju, jer sam i sam sudjelovao u tih prijedloga za UNESCO, tako da je bilo eto nekako logično da se tim nastavim baviti i u drugim situacijama. Evo, upravo to nas zanima. To ojkanje je zaštićeno kao nematerijalna kulturna baština. Je li bilo teško to zaštititi? Postoje nekakvi slični možda oblici kod drugih naroda. Kako smo mi to uspjeli zaštititi? Pa kod nas je bila specifična situacija. Tada smo primijetili da se radi o jednoj tradiciji koja nestaje i jednostavno zbog toga ona je i uvrštena na tu ugroženu takozvanu listu. Normalno mi nismo jedini koji imaju taj fenomen i kod kojih je taj fenomen prisutan. Na širem dinarskom području, ovdje kod naših susjeda također ojkanje kao tako postoji, međutim mi smo prvi posvetili veliku pažnju svemu tome skupa i kao takvi smo prepoznati. Gospođo Zorica, evo pričamo o toj nematerijalnoj kulturnoj baštini, pa možemo li još jednom ponoviti što je to nematerijalna kulturna baština i od kada je UNESCO štiti? Pa inače jedna široka percepcija zaštićenih kulturnih dobara se zapravo odnosi na spomenike kulture, spomenike arhitekture. Evo primjerice to su zaštićene gradske jezgre Splita, Dubrovnika, drugih gradova. Ova zaštita nematerijalne kulture je naprosto krenula tek 2003. godine donošenjem konvencije o čuvanju nematerijalne kulturne baštine. No, tu su dvije stvari. Jedno, to nematerijalno, to je u hrvatskom jeziku prevedeno kao suprotno onom materijalna, a zapravo u engleskom je to jedna riječ koja kaže da je to nešto što ne možete opipati, što ne možete dodirnuti. I o čemu je riječ? Riječ je o tome da za razliku od tih čvrstih zdanja, recimo spomeničkih, koja su već po tome što su materijalna lakše održiva, ovdje su se zapravo UNESCO okrenuo ljudima. Dakle, čovjeku kao nositelju kulture i kao nositelju raznih zamisli, raznih predodžbi, zatim raznih vještina, umijeća. Dakle, zapravo se štiti jedna živa materija. Živa materija utoliko da mora postojati čovjek koji se njome bavi, dakle koji je, evo recimo, bit će lakše ako govorim sa nekim primjerima, na primjer jedna žena iz Paga koja izrađuje čipku, poznatu pašku čipku. Čipkarstvo u Hrvatskoj je bilo jedno od prvih, mislim čak upravo prvo na listi te UNESCO-ve zaštite. Dakle, to je jedna posebna lista, ona se i zove reprezentativni popis svjetske baštine i to je zaista velika stvar da Hrvatska na tom reprezentativnom popisu ima 12 dobara, a to 13. dobro, to je ovo što je sada govorio Joško, dakle ojkanje koje je ugroženo i to je jedna posebna lista. Ukupno dakle 13 dobara. Jednako toliko u ovom trenutku u Europi ima samo Španjolska. Naravno, tu su velike evropske zemlje. Ja mislim da je pitanje naše kulturne politike koja je zapravo neobično inzistirala na tome. Dakle, od 2005. kad je potpisana, ratificiran ta konvencija, od tada Ministarstvo kulture zapravo vodi jednu stalnu akciju. Osim toga je okupilo stručnjake, ljude koji sačinjavaju povjerenstvo za nematerijalnu kulturnu baštinu i to je jedan vrlo intenzivni rad koji urodio tim velikim brojem priznanja.
Za Hrvatsku je to važno i u ovoj poziciji njezinog ulaska u Europu. Ja vjerujem da je važno, ne znam što drugi misle, a utoliko što postoji dakle nešto do čega nam je stalo da sačuvamo. Dakle, dio kulturne baštine koju je teško sačuvati i čitava UNESCO-va akcija je zapravo akcija osvještavanja da se narodi i kulture razlikuju po tome što su različiti u kulturi. Da, upravo to sam htio pitati. Što to znači kada nešto postane zaštićena ta baština? Što to u praksi znači? Pa, u praksi vam to znači da je, na primjer, na popisu hrvatskih dobara imate čak 120, mislim, dobara. Od tih, dakle, 120, evo, do sada je na UNESCO-ve liste prihvaćeno vrlo mnogo, to je relativno mnogo prema drugima. Ta zaštita znači da ministarstvo vodi brigu o životu tih dobara i da potiče i novčano podupire koga? Na primjer, kulturno-umjetnička društva, općine na čijem području djeluje ili na kojoj je velika koncentracija određenog dobra. Dakle, postoji određena državna skrb, postoji skrb stručnih i znanstvenih institucija i postoji naravno taj veliki pokret folklornog i kulturnog amaterizma u Hrvatskoj koji to omogućava. Hoćemo li ukratko još jednom ponoviti koje su to sve zaštićene nematerijalne kulturne baštine? Ajde, probat ćemo. Već smo spomenuli čipkarstvo, zatim, na primjer, festa Svetog Vlaha Dubrovačka, Sinjska alka, vrlo mnogo običaja, među njima su kraljice ili ljelje iz Gorjana u Slavoniji, zvončari. To je recimo manje poznato, kraljice i ljelje. Možemo nešto kratko o tome reći. Pa dobro, evo, ja sam bila autor toga prijedloga. Kraljice i ljelje imaju dugi kontinuitet. Dapače, istraživanja pokazuju da su one zapravo dalekog, čak predkršćanskog podrijetla i da su se prilagođavale i kršćanstvu, eto već time što se održavaju na duhove. Ali to je jedan ophod selom koji se zapravo tumači kao negdašnja obredna svadba ili inicijacije čak. Danas je to jedan živi običaj koji se događa u Gorjanima i na duhove, ali oni i putem svoga društva kulturno-umjetničkog gostuju, nastupaju, prikazuju, idu na svjetske festivale. To je tako jedan, mislim, dobar primjer uspješnog života. I ta zaštita im je ipak dala jednu potporu države i jedan interes koji za njih vlada. Evo, prošli vikend kad imali smo i prilike vidjeti u Đakovu na Đakovačkim vezovima i više kadrova koji su prikazivali upravo događanja na Đakovačkim vezima, pokazivali su nešto najinteresantnije, a to je baš bili su to kraljice kao nešto posebno iz tog Đakovštine, iz tog kraja, dakle jedan posebni primjer na kojeg se možemo osvrnuti. A osim toga, upravo taj uvrštenju u tu listu i dakle ono o čemu smo mi tu sad pisali jednostavno pomaže da se ta tradicija održi na način kako je to i prije bila, dakle i da nove generacije dobivaju tu informaciju o tim, dakle o čemu se tu radi i jednostavno znači ima smisla da to ostane dalje. Upravo to se radi kod ojkanja, jer nažalost u tim krajevima gdje se intenzivno ojkalo, danas se malo i živi, a mladi ljudi odlaze, tako da na taj način smo ih privukli da budu sretni i ponosni na ono što su njihovi preci ostavili. Najljepša vam hvala na ovom razgovoru. Mogli bismo mi, koliko imamo te baštine, produžiti do kraja emisije, ali evo, vrijeme nam nalaže da se pozdravimo, zahvalimo vam, a hvala vam. Znači, a našim gledateljima možemo ponuditi jednu knjigu na naš telefon 611 200, nazovite tko prvi, knjiga njegova.